Preporučujemo da ove nedjelje budete uz Al Jazeera Svijet te među ostalim pogledate i ove priče. Obilježena godina od smrti Iranke Mahse Amini i velikih protesta. Šta se promijenilo? There have definitely been changes, but the main rules that enforce a mandatory hijab in Iran have not changed. Sve veći priliv afričkih migranata koji riskiraju život prelazeći Mediteran. Italija traži snažniji odgovor Evropske unije kako bi ih spriječila u tome. Znakovni postao 12. službeni jezik u Južnoafričkoj republici. Al Jazeera Svijet, nedjelja u 21:30.